Što ima ekipa zaljubljena u nogomet? Ako ste, kao i ja, grikate nokte od nestrpljenja zbog svježih vijesti iz sportskog svijeta, držite srce jer danas je dan za bombastična otkrića na našem kanalu. Ali prije nego što otkrijemo tajnu, ako još niste pretplaćeni, jednostavno dodirnite čarobni crveni gumb dolje i osigurajte svoje mjesto za nadolazeće uzbuđenje koje će ovaj kanal pružiti. Obećavam vam da nećete htjeti propustiti. Dakle, prijatelji moji, nedavno smo imali susret dostojan zapleta trilera između Najkele Kalinića i trenera Mislava Karoblana, u pratnji sportskog direktora Mindaugasa Nikoličiusa. Taj napeti trenutak, ispunjen očekivanjima, ostavlja svakog navijača s srcem u rukama. Ali, da budemo iskreni, do sada imamo više pitanja nego odgovora. Znate onaj dugo očekivani susret? Pa, još nije donio vijesti koje smo očekivali. Kalinića, napadač od 35 godina kojeg toliko želimo natrag, čini se da nas ostavlja u neizvjesnosti. Informacije o njegovom povratku su skrivene više nego lopta u kaznenom prostoru tijekom odlučujuće utakmice. Prema glasinama, radovat ćemo se vidjeti Kalinića tek krajem jeseni. Prva opcija je uključivanje u zimske pripreme, ali velika nepoznanica je u kakvom će stanju biti nakon toliko mjeseci izvan terena. Karoblan je obećao i ostvario susret, ali zasad imamo samo očekivanja. I Kalinića, moji ljudi, nije tu za šalu. Ne želi biti gledatelj, ne želi sjediti na klupi kao prošlog proljeća. Ambicija je tu, snažno pulsira. I između nas rečeno, konkurencija u momčadi nije baš nešto posebno. Trajkovski došao je pomalo nespreman, Čujić stječe iskustvo, ali priznajmo, nema nijednog napadača u klasi Nikole Kalinića. A što reći o onom razdoblju izbivanja koje je Kalinić prošao? Prava iskušenja s Lekom, samo jedna utakmica s Karoblanom, ozljeda koja je sve zakomplicirala. Ali volja i ambicija Kalinića su življe nego ikad. Želi igrati i želi igrati za Hajduk. Između nas, karijera ovog momka je impresivna. Od Solina do Madrida, preko Blackburna, Dnipra, Fiorentine, Milana, Atletika, Rima i Verone. S navršenih 36 godina, jasno je, jedina opcija je Hajduk. Nema ništa od Kine za milijune, jer, dragi moji, novac mu nije prioritet. Želi izazov, a posljednji izazov je osvojiti naslov lige s našim Hajdukom. I to je to, moji prijatelji. Ostajemo u iščekivanju, čekajući rasplet ove uzbudljive priče. Hoće li Kalinić biti spreman za proljeće? Hoće li se Hajduk usuditi čekati ga? Samo će vrijeme pokazati. Ali jedno je sigurno, bez obzira na ishod, bit ćemo ovdje da vam ispričamo svaki detalj. Vidimo se u sljedećem videu. Bok!